Evo, protiv sam ovog referenduma jer mislim da je on najmanji referendum za pitanje status obitelji i braka, da prije svega krši prava manjina danas ovih, sutra nekih drugih. A kao sin samohrane majke koji nije baš tako loše ispao, molim sve da izađu i da zaokruže protiv baš zbog toga što imamo još puno toga za reći u budućnosti.